U Starom Zavjetu postoji više od 300 mesijanskih proročanstava. Neka od tih proročanstva u Starom Zavjetu poprilično su izravna i jasna, dok su ostala više indirektna. Riječ Mesija ima značenje pomazanik ili izabranik. Izaija je bio prorok koji je imao viziju Gospoda uzvišenog i iznad svega. I također je primio jasne upute o tome kako će pomazanik ili Mesija doći k nama. Zato će vam sam svemogući dati znak. Eto, djevica će začeti i roditi sina i dat će mu ime Emanuel. A na drugom mjestu Izaija je ovako opisao Mesiju. Jer dijete nam se rodilo, sina dobismo, vlast mu je na ramenima, a njegovo ime je Savjetnik divni, Bog silni, Otac vječni, Knez mira. Prorok Mihej nam je čak rekao i mjesto njegovog rođenja. A ti, Betleheme Efrato, među krajevima Judinim najmanji, iz tebe će mi izaći onaj koji će biti vladar u Izraelu. Njegov je iskon od davnina, od vječnih vremena. Prorok Zaharija prorokovao je o tome kako će Mesija ući u grad Jeruzalem. Raduj se glasno, kćeri Sionska. Kliči, kćeri Jeruzalemska. Evo, kralj tvoj dolazi k tebi, pravedan i kao spasitelj, pun poniznosti. Jaše na magarcu, na magaretu, mlade tu magaričinu. Daniel nam je dao mnogo točnih proročanstva, uključujući i vrijeme smrti Mesije i koliko će se to točno godina zbiti nakon važnog događaja u svjetskoj povijesti. Od vremena kada izađe riječ da se Jeruzalem opet sazida, sve do dolaska pomazanika, kneza, proći će 7 godišnjih sedmica i 62 godišnje sedmice. Poslije 62 godišnje sedmice, pomazanik će biti pogubljen, premda je nedužan. Narod jednoga kneza koji će doći razorit će grad i svetište. Prorok Izaija ne samo da nam je rekao kako će Mesija doći, nego je i rekao kako će se brutalno s njime postupati. Leđa svoja podmetao sam onima koji su me udarali, obraze svoje onima koji su mi čupali bradu. Lica svojega nisam skrivao od uvreda i pljuvanja. Prezren bješe, od ljudi odbačen, čovjek boli, vičan patnjama, a mi smo držali da ga Bog bije i ponižava. Spasio je druge, ali ne može spasiti sebe. Neka ga sada spasi Bog, ako mu je po volji. On je nosio patnje naše, bol je naše uzeo nase, za naše grijehe probodoše njega, za opačine naše njega satriješe. Na njega pade kazna radi našeg mira, njegove nas rane iscijeliše. Svi smo mi kao ovce lutali naokolo, svaki je išao svojim vlastitim putem, a Gospod je stavio na njega grijehe zlodjela sviju nas. Bio je zlostavljen, a on se je predao dragovoljno. Nije otvorio usta svojih kao janje što se vodi na klanje. Kao ovca, njema pred onima koji je strižu, nije otvorio usta svojih. Prorok Zaharija u jednoj od zadnjih knjiga Starog Zavjeta govorio je o posljednjim trenucima Mesije. I gledat će na onoga koga su proboli. Bog je predvidio da će Mesija doći i da će se proročanstva ispuniti.